Dame i gospodo, poštovani prijatelji, posebna mi je čast večeras vas pozdraviti i zaželjeti vam dobro večer i dobrodošli na naš tradicionalni božićni koncert pod nazivom Radost Božića. Ovo je posebno vrijeme kada očekujemo darove ili dajemo darove i doista je veselje sve vas pozdraviti. Također posebno pozdravljamo naše goste iz javnog, društvenog, političkog, vjerskog života i doista nam je drago da kao jedna gradska obitelj, iako nismo možda svi iz ovoga grada, ali smo dio ove naše regije, možemo se podsjetiti i proslaviti taj veliki događaj i pripremiti se za ono što je pred nama. Ja posebno pozdravljam gospodina Stjepana Kovača, našeg gradonačelnika koji omogućuje ovaj koncert i zahvaljujemo se gradu na ome. I svaki pravi gradonačelnik zaželi uvijek dati dobrodošlicu svojim sugrađanima. Pa ja molim gospodina gradonačelnika da dođe da pozdravi, da nam zaželi dobrodošlicu kao domaćin. Zahvaljujem. Ja ću uzeti ipak sa malo više. Poštovane dame i gospodo, čast i zadovoljstvo mi je evo što vas mogu pozdraviti u ime grada Čakovca i svoje osobno. Drago mi je evo što ste se ukupili ovako velikom broju, što samo govori koliko je ovaj koncert večerašnji stvarno kvalitetan. Ja moram reći da evo par godina dolazim, neću reći kao gradonačelnik, evo više kao prijatelj, vjerujem, na ovaj koncert i evo ovo je 2. godine za redom ovdje u Centru za kulturu i baš zato jer je to stvarno odličan koncert, vrhunski koncert koji bi bilo šteta da se ne odvija u dvorani Centra za kulturu, a o tome kao što sam rekao govori koliko je kvalitetan i ovaj veliki broj vas posjetitelja što ste ispunili ovu dvoranu, pa molim još jedan veliki pljesak za ovaj zbor Baptističke crkve Mačkovec. Također bi iskoristio priliku i zahvalio braći Kovačević, pastoru Nenadu i voditelju zbora Branku na svemu što čine za zajednicu, što se uključuju u društveni i kulturni život grada Čakovca i što ga obogaćuju ovakvim eventima. Od srca vam hvala, moram reći da je stvarno suradnja jako dobra, vjerujem da će biti i dalje takva, bilježim se za suradnju. Ja neću puno dužiti jer znam ste i došli slušati njih, a ne mene. Pa evo iskoristio još priliku da svima vama, vašim obiteljima zaželim sretan i blagoslovljen Božić, također sretnu uspješnu novu godinu, da provedete ove blagdanske dane u krugu svojih najmilijih i svako dobro. Hvala. Uživajte u koncertu. Pa evo, slavlje može početi, ako imate mobitele, ugasite ih jer da ne bi ništa poremetilo ovaj naš večerašnji uvođaj. Sa nama je, mi smo ga nazvali Ima nade band, pa molim jedan pljesak za njih. I naravno tu je zbor Baptističke crkve iz Mačkovca, također imamo 2 gosta, Danka Tomanića, kanta autora iz Siska i Ivana Špičaka, koji je glazbenik i pastor u Daruvaru i večeras pod dirigentskom palicom Anji Kovačević. Anđela glas što puni iz neba svog pronoseći istinu. Božićni zvon radosno donosi nam pjesmu na zemlji mi svim ljudima i počimo sad s anđelima, zapjevajmo, slavimo ga, našeg spasitelja. Narodi svijeta tog i prijatelji svi udruženi
ženi porukom Emanuel. Među nama je Usa blag. Božićni zvon radosno donosi nam pjesmu na zemlji mi svi ljudima i počimo sad zađelima, zapjevajmo slavimo ga naših spasitelja. Božićni zvon radosno donosi nam pjesmu na zemlji mi svi ljudima i počimo sad
Narod koji je u tmini hodio, svjetlost vidje veliku. One što mrklu zemlju obitavahu, svjetlost jarka obasja. Jer dijete nam se rodilo, sina dobismo, na plećima mu je vlast. Ime mu je savjetnik divni, Bog silni, Otac vječni, Knez mjeronosni. Nadaleko vlast će mu se sterat i miru neće biti kraja nad prijestoljem Davidovim. Učvrstit će ga i utvrditi u pravu i pravednosti. Od sada i do vijeka učinit će to privržena ljubav Jahve nad vojskama.
Božji sin dolazi iz vječnosti, rođen da bi patio, u smrti nas izbavio. Obećani Mesija, ljubav u cjelovi. Pogledajte Božji dar. Noel, Noel.
Hvala za vaš pljesak. Ja mislim da je sad trenutak da svi zapjevamo. Jel se slažete? Međimurci, Čakovčanci su uvijek bili dobri pjevači. Mnogi su festivali oko nas, pa sad da vidimo kako to zvuči ovako kad se mi kao jedna obitelj sakupimo na jednom ovakvom koncertu, da pjevamo pjesmu, božićnu priču koja govori o istini, govori o nadi, o ljubavi, o miru. Sigurno ste ju čuli ovih dana, ajmo svi zajedno. Kad je sva nada nestala u svijetu mraka zla, iz ljubavi Bog ostvari za grešne ljude spas. Jedinog sina je poslao u gradić Betlehem, u štali on se rodio, od ljudi odbačen. Vječno će odzvanjati ta pjesma božanska, koja donosi ljubav i radost Božića. Vječno će odzvanjati ta pjesma božanska, koja donosi ljubav i radost Božića. Najveća vrijednost Božića je dijete nebesko. S ljudima je ono spas, u vječni vodi dom. Božići danas svjedoči, sve ljude ljubi Bog. Pun život, mir i radost u sinu nudi svoj. Vječno će odzvanjati ta pjesma božanska, malo glasno, koja donosi ljubav i radost Božića. Idemo još glasnije. Vječno će odzvanjati ta pjesma božanska, koja donosi ljubav i radost Božića. Radost Božića i radost Božića. Još jedan put. I radost Božića. Čestitam, potvrdili smo činjenicu da volimo kao Međimurci pjevati. Kao što smo najavili na početku, sa nama je Danko Tomanić, on je glazbenik, kantautor i kao što vidite on ima problema sa vidom, tako da ne može vidjeti ono što mi vidimo. Ali on je nešto ugledao i nešto vidi što možda mnogi od nas ne vide. Pa ovo su njegove dvije autorske pjesme, prva se zove Ima nade. Hvala lijepo. I onda? Može. Dobar večer želim. I drago mi je što sam s vama večeras. I možemo krenuti ovu pjesmu Ima nade. Oko mene patnja, obećanja pusta klapnja, da doći će dan. Oko mene tuga, nigdje više nema druga, čujem samo riječi isprazne. Kakvi su to ljudi, jedan drugom pravdu sudi, da nasiti se. Poruge i laži, nema tog što srce blaži, niko više tebe ne traži. Al zna da ima nade, tvoje ruke mi govore sve. Znam da ima nade, pa krenem dalje i pomulim se.
kakvi su to ljudi, jedan drugom pravdu sudi. Da nasiti se poruge i laži, nema tog što srce blaži, niko više tebe ne traži. Al znam da ima nade, tvoje ruke mi govore sve. Znam da ima nade, pa krenem dalje i pomolim se. Al znam da ima nade, tvoje ruke mi govore sve. Znam da ima nade, pa krenem dalje i pomolim se. A sve isto kao prije, ostali smo ljudi tvrde šije i htjeli bi znati što nam donosi dan, a onda se pitaš zašto čovjek je sam, zašto tebe, Bože, nema tu. Ajmo skupa, al znam da ima nade, tvoje ruke mi govore sve. Znam da ima nade, pa krenem dalje i pomolim se. Ja znam da ima nade, tvoje ruke mi govore sve. Znam da ima nade, pa krenem dalje i pomolim se. Znam da ima nade, pa krenem dalje. Krenem dalje i pomolim se. Hvala. I odluči Gospod sići među nas, da svakom pokaže put do neba. On božanske naravi ponizi sam sebe. On božanske naravi Gospodar Isus Krist. Znao je da umrijeće na križu Golgotskom, al se nije bojao ni toga. Bog ga ljubi, Bog ga diže na visine, nek mu se svako koljeno pokloni. On božanske naravi ponizi sam sebe. On božanske
Gospodar Isus Krist, Gospodar Isus Krist. Hvala lijepo. Dragi prisutni, ponovo smo u ovom 12. užurbanom mjesecu punom kupovina, zauzetosti i svega onoga što je vrlo užurbano. Ponovo su naše oči nekako uprte u betlehemsko svjetlo, bolje reći u betlehemske jasle. Lijepi su naši običaji ovdje u Hrvatskoj, pogotovo kod nas u Međimurju u ove posebne dane. Dobro se kuha, peče, lijepo ukrašavamo naše domove, gradove, crkve i svom tom dekoru nekako su uvijek nezaobilazne jasle. Tu je Marija, tu je Josip i malo dijete Isus. Jedan sasvim običan događaj ovih dana pobudio je moje malo dublje razmišljanje o načinu kako slavimo Božić. Jedna djevojčica odlazi sa svojom bakom i njezinim prijateljicama razgledavati prekrasan ukrašeni grad, posjećuju mnoga lijepa mjesta i zaustavljaju se kod jedne crkve, koja je svake godine uvijek lijepo ukrašena, imaju lijepe jasle, tu su životinje, Marija, Isus, Josip i mala djevojčica sva onako uzbuđena, priča baki, bako, pogledaj ovo, sve je tako lijepo, zar nije bako? Ali naš bako nešto me brine. Kaže, što? Isus je i prošle godine bio tako mali. Hoće li on ikada odrasti? Znate, postavljam si pitanje, mi svake godine slavimo Božić, slavimo malog Isusa u jaslama. Ali koliko je zapravo naš Isus mali? Ili je on veliki? Da li naš Isus ikada odraste? Postoji jedna opasnost da na Isusa gledamo uvijek samo kao na malo dijete u jaslama i to jedanput na godinu. Tu smo ga smjestili, tu ga držimo pod kontrolom, nakon praznika zapakirat ćemo ga u kutiju i ponovo izvaditi iduće godine kad nam bude trebao. Tko je Isus iz Betlehema? 20 stoljeća došlo je i prošlo. A on, kao što znamo, još uvijek je centralna osoba čovječanstva. Nikada nije napisao ni jednu knjigu, a ni jedna biblioteka ne bi mogla držati sve ono što je u njemu napisano. Nikada nije napisao ni jednu pjesmu, ali postavio je temu za više pjesama nego svi autori svijeta. Nikada nije osnovao ni jedan fakultet, ali sve škole zajedno ne mogu se pohvaliti sa tolikim brojem studenata kao što ih ima on. Nikada se nije bavio ni psihijatrijom, ali izliječio je više slomljenih srdaca od svih liječnika zajedno. Koliki je njegov utjecaj? Sva se povijest dijeli njegovim dolaskom na ono prije i na ono poslije. Tko je Isus iz Betlehema? Ja vjerujem da je to vrlo važno pitanje. Usudio bih se reći, od svih pitanja to je najvažnije. Bez pretjerivanja, to je središnje pitanje ljudske povijesti. Tko je Isus iz Betlehema? Naravno, to nije novo pitanje. Ono je staro koliko i Kristov dolazak na zemlju. Jednom prilikom kada je Isus sa svojim učenicima odlazio blizu jednog grada, Cezareje Filipove, upitao je svoje učenike što ljudi kažu, tko sam ja? I dobio je odgovore, jedni su rekli da je Ivan Krstitelj, Jeremija, Ilija, jedan od proroka, a onda Isus značajno pita što vi kažete, tko sam? Kroz stoljeća ta rasprava tko je Isus traje sve do naših dana.
Posjetite bilo koju internetsku religijsku stranicu i naći ćete niz zbunjujućih informacija što ljudi misle tko je Isus. Neki će reći, pa on je samo dobar čovjek. Neki će reći, on je prorok, on je galilejski rabin, pogrešno shvaćen učitelj, revolucionar, mudrac prvog stoljeća, čovjek kao svaki drugi. Neki će reći, zavedeni vjerski vođa, izmišljena osoba rane crkve. Tko je zapravo Isus iz Betlehema? Milijoni ljudi na svim kontinentima i ove godine slavit će Isusa. Ali da li će slaviti stvarnog Isusa? Da li mi slavimo stvarnog Isusa? Tko je Isus iz Betlehema? Znate, srećom ne moramo biti u neznanju jer Biblija daje odgovor tko je on. Postoji jedna pjesma u Novom Zavjetu koja sumira upravo sve ono što on jest. U ovoj pjesmi Danka Tomanića imali smo prilike čuti dio te pjesme. Ona je bila poput kreda ranih kršćana i rado su je pjevali izražavajući svoje vjerovanje tko je Isus Krist. Pa poslušajmo tu pjesmu. On, božanske naravi, nije se ljubomorno držao svoje jednakosti s Bogom, nego se nje lišio uzevši narav sluge i postavši sličan ljudima. Kad postade kao čovjek, ponizi sam sebe postavši poslušan do smrti i to do smrti na križu. Zato ga Bog uzdiže na najvišu visinu i dade mu jedincato ime koje je iznad svakog drugog imena, da se Isusovu imenu pokloni svako koljeno nebeskih, zemaljskih i podzemaljskih bića i da svaki jezik prizna na slavu Boga Oca, Isus Krist je Gospodar. Zamišljen pogled na licu ocrta.
Da bismo doživjeli potpunu radost Božića, što od srca zaista svima želim, potrebno je shvatiti malo šire tko je Isus. On nije samo malo dijete u jaslama. Pjesma ranih kršćana, koju smo malo prije imali priliku čuti i pogledati na platnu, govori o sveobuhvatnosti njegove osobnosti. Ona nam govori prije svega tko je Isus bio prije nego što je došao na zemlju. Tekst nam kaže da je on božanske naravi, nije se ljubomorno držao svoje jednakosti s Bogom, već se nje lišio. Ova rečenica nam govori o vječnom postojanju Isusa Krista kao Boga. Izraz jednakost s Bogom govori o njegovom božanskom karakteru. Bio je sve što Bog jest i posjedovao sve što Bog posjeduje. On svemoćan, sveznajuć, svet, vječan i mudar. On je stvoritelj svega vidljivog i nevidljivog. On je prije svega i sve se u njemu drži u redu. Svemir uzdržava svojom silnom riječju. Isus Krist je posjedovao svu slavu kao Bog prije nego što je došao na ovu zemlju. Ali tekst kaže, nije se ljubomorno držao svoje jednakosti s Bogom, nije smatrao svoj položaj na nebu kao nečim što bi trebao ljubomorno držati za sebe. Nije se uzdizao svojom slavom, već ju je voljno stavio po strani, ne misleći na sebe, već na sve nas. Lišio se svoje slave. I što je postao? Postao je čovjekom. Bog, stvoritelj svega, dolazi u našu stvarnost, ulazi na zemlju kao malo dijete, skida svoj nebeski plašt i oblači se u dijelo običnog čovjeka. Uzima na sebe narav sluge, ušao je u čovječanstvo, kao što znamo, poput najsiromašnije osobe. Rodio se gdje? U štali, jer nije bilo mjesta u normalnom domu. Njegovo rano djetinjstvo nije bilo u raskoši, već u progonstvu. U mladenaštvu zarađivao je svoj kruh u stolarskoj radionici. Kasnije, kada započinje javnu službu, u svojoj skromnosti služi ljudima. Propovjeda, uči, hrani, liječi. Čak pere noge svojim učenicima. I za njega pismo kaže, nije došao da mu služe, već da on služi. Njegova narav sluge i poniznost toliko išla daleko da je postao poslušan do smrti, i to do smrti na križu. Vidite, dragi prisutni, križ je njegov izbor. On je jedina osoba koja se rodila na ovaj svijet sa svrhom da umre. Došao je s najvišeg mjesta neba i otišao na najniže mjesto. Jer ne zaboravimo, križ je bilo najsramnije mjesto za bilo kojeg čovjeka. Nitko nikada nije bio viši od njega, nitko nikada više neće biti poniženiji od njega. Od neba do zemlje, od slave do srama, od gospodara do sluge, od života do smrti, i to do smrti na križu. Zašto? Zašto je to učinio? Zašto je izabrao takav put? Sveto pismo kaže, jer je i Krist Isus jedanput umro zbog grijeha. Pravedan za nas nepravedne, da nas privede k Bogu. Isus je umro zbog grijeha, ali ne svojih, već naših, da bi nas priveo k Bogu. Da bi svaki koji u njega vjeruje mogao zadobiti oproštenje grijeha i vječni život, novi život koji on daje. Ali tu nije kraj. On koji je bio ubijen u tijelu, on oživje duhom. Nakon smrti i pokopa, mi znamo, Isus je treći dan ustao iz groba i slavno uzašao na nebo. I tu dolazimo do posljednje faze u karijeri Sina Božjega. Zato ga Bog uzdiže na najvišu visinu i dade mu jedincato ime koje je iznad svakog drugog imena. Nakon pobjedonosnog povratka na nebo, Isus je visoko uzdignut. Dobio je ime koje je iznad svakog drugog imena. Dok je hodao ovom zemljom, njega su zvali Isus,
Mnogi ga nisu prepoznali kao Boga. Danas mnogi još uvijek ne znaju tko je on, sumnjaju, odmahuju rukom, ismijavaju ga. Ali dolazi dan kada će to se zauvijek promijeniti. Dolazi dan kada će Isus biti univerzalno priznat kao gospodar neba i zemlje. Kad taj dan dođe, svako će koljeno pasti pred njim. Svaki će jezik priznati Isus je gospodar. On je kralj kraljeva. On je jedini spasitelj nas ljudi. Sva će se stvorenja tada fizički prignuti pred njim i priznati njegovo gospodstvo. Uključujući sva bića na nebu, na zemlju i pod zemlju. Nijedan čovjek koji je ikada živio neće mimoići taj susret. Tko je Isus iz Betlehema? Neka ovog Božića naša slika o njemu bude malo šira. Da, on je Bog. On je došao kao spasitelj na ovaj svijet. Ali on je kralj kraljeva. Ovo pitanje tko je Isus, svaka od nas prije ili kasnije se mora susresti sa tim pitanjem i dati odgovor. Možemo ga izbjegavati za neko vrijeme. Možemo se praviti kao da nismo ga čuli. Ali prije ili kasnije moramo se odrediti prema tom pitanju. Tko je za mene Isus? Imamo samo dva izbora. Sada možemo ga priznati s radošću. I to je smisao Božića, da ga primimo s radošću kao našeg spasitelja i gospoda. Ili ćemo ga jednoga dana morati primiti sa žalošću kao gospodara i suca. Izbor je na nama. Ovog Božića ja želim da izaberemo ono prvo. Jer Isus je rekao, dođite k meni svi koji ste umorni, a ima nas puno umornih, ima nas puno opterećenih. Isus je rekao, ja ću vam dati odmora. Drugom prilikom rekao, ja sam došao da imate život i da ga imate u izobilju. Život u izobilju, život u punini je sa osobnim odnosom sa Isusom Kristom. Evo takav Božić od srca želim svima vama i uspješnu Novu godinu. Hvala lijepo. Kad zazva ga Boga velikog, on me izbavi od straha tjeskobnog. U njega gledajte, lica radosna, on je dobar Bog, svima dobar Bog. Svakoj nevoli on mi čuje glas, on me izbavlja, izbavit će i vas svojim rukama. Brani narod svoj, brani svakoga, štiti svakoga. Slavimo te, Bože mi,
Bože se, kako dobar je Bog naše zaštite. U nevolji zavapite i on će pomoći, svakome pomoći. Slavimo te Bože mi, štovat ćemo te zauvijek, stižemo te Gospode, pjevat ćemo ti zauvijek. Boga slavimo svaki dan i noć, nek se iskrene ustižu molitve. Boga slavimo, slavimo dan i noć, ustižu molitve. Boga slavimo, svaki dan i noć, nek se iskrene ustižu molitve. Boga slavimo, svaki dan i noć, nek se iskrene ustižu molitve. Slavimo štovat ćemo zauvijek, stižemo pjevat ćemo zauvijek. Slavi zajedno, štovat ćemo te zauvijek, stižemo pjevat ćemo zauvijek. Ma bilo tko uvjerit može se, on je dobar Bog, svima dobar Bog.
Evo, mi smo skoro došli do samog kraja našeg koncerta. Vjerujem da ste uživali. Na samom kraju što reći, zahvaliti se gradonačelniku za pozivu. Mi se preporučamo i za iduću godinu. I kao obitelj moramo reći da još imamo jedan koncert u Mačkovcu. I onda, ovo mogu reći samo među najbližima, jer znate u obitelji nema tajne. Mi gradimo jednu novu zgradu. Ako idete prema Murskom Središću, ulazu u Mačkovec s lijeve strane, tamo blizu Šumice, vidjet ćete jednu ne preveliku zgradu, ali malo veću nego što ju sad imamo. Tako da vjerujemo da iduće godine ćemo vas moći pozvati na to otvorenje. Kada će biti? To će biti u maju mjesecu, predivan mjesec, pun cvijeća, pun lijepih stvari. I prije nego završimo, želimo vam sretan Božić, Novu godinu i doista želimo da taj mir kojeg donosi Spasitelj svijeta, kojeg se ovih dana svi sjećaju, donese nadu. A nada nije u stvarima, u okolnostima, već u osobi, donese mir, donese ljubav, donese radost u naša srca, a kad bude u našim srcima, bit će u našim domovima, u našim brakovima, u našim obiteljima i naravno ovo naše Međimurje, prekrasno Međimurje i ovakvim jednim zajedništvom vjerujem da šaljemo poruku onima koji razmišljaju da odu negdje drugdje. Svugdje je lijepo, ako ste među prijateljima, ako imate mir u sebi, onda ćete imati taj mir i među svojima. Hvala vam lijepo i sretan Božić i Nova godina. Cijelom svijetu, preko planina, posvuda. Idi kaži cijelom svijetu da Isus rođen je. Idi kaži cijelom svijetu, preko planina, posvuda. Idi kaži cijelom svijetu da Isus rođen je. Te noći svoje stado pastiri čuvali, tad odjednom na nebu su svjetlo vidjeli. Idi kaži, preko planina, posvuda. Idi kaži da Isus rođen je. To anđeo im Boži vijest divnu donio, zbor anđela je pjesmom tad